To je samo jedna od naših tema. A sada idemo na one koje su najavljene. Riječ je o tome da još uvijek nemamo datum parlamentarnih izbora, ali stranke se za njih uvelike pripremaju. Naš je gost Milan Vrtljan, Pravidna Hrvatska. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Evo moramo se malo vratiti unazad. E, nekoliko, evo koliko je sad prošlo dva tri tjedna, bilo je glasovanje za gospodina Turudića za mjesto glavnog državnog odvjetnika osim vladajuće većine. Vi ste bili među dva zastupnika koji su digli ruku za njega. Neki su to odmah protumačili, evo hadeze je kupio nove ljude, dogovorio se s njima. Što je zapravo istina? Pa mi smo u Pravednoj Hrvatskoj donijeli odluku da ćemo podržati izbor suca Turudića, prije svega radi toga što on svojom biografijom, svojim životopisom zaslužuje to. Podsjetimo se, on je 1993. godine poništio presudu u Stepincu, što je vrlo važno identitetsko pitanje. Za Hrvate, s druge strane, on je u svom profesionalnom radu pokazao visoki stupanj autonomije, on je osudio Sanadera, on je osudio u krajem slučaju u nekom obliku i HDZ kao stranku i sa, važna, važna u njegovoj biografiji je isto tako da je on isporučio odnosno dozvolio izručenje dva udbina šefa, to su Mustači i Perković u njemačkom pravosuđu jer je bilo evidentno da ovdje se ne može doći do sudskog pravorijeka. I ono što je meni isto tako važno, on je očito bio dragovoljac kao još kao maloljetnik, što je u njegovoj biografiji bitno i neki, neki još sudski procesi kao recimo presuda perković govori da onima visok stupanj autonomije i ja i mi u Pravednoj Hrvatskoj smatramo da je izbor suca Turudića značajan korak prema uspostavljanju pravne države i jačanju nacionalnog identiteta. Dobro, dakle, nema dogovora, to su bile vaše odluke, odnosno razlozi za odluku. Nema li dogovora onda s HDZ-om? Ili pregovarate eventualno za parlamentarne izbore nekakvu suradnju? Ne, ovo je bila naša autonomna odluka naših tijela stranački i to nema nikakve veze sa bilo kakvim parlamentarnim izborima ili nekakvim budućim mogućim suradnjama, ne samo s hadezeom ono, nego sa bilo kojom strankom, onom koju mi zovemo i koje mi nazivamo da su politički zapad. Dobro, razmišljate o parlamentarnim izborima. Ko vam je poželjan eventualno partner? Pa ja sam to više puta govorio nama su poželjni svi oni koji predstavljaju po našim kriterijima politički zapad to nisu stranke koje su se tri četiri puta ujedinile u zadnjih par godina Ta, mi to zovemo politički istok oni su se ujedinili svojevremeno kad su odbili deklaraciju o pomoći ukrajini tvrdili su da smo mi premali a u isto vrijeme jedna slovenija koja je tri puta manja od nas donijela jednu, jednu puno snažniju deklaraciju nego mi u hrvatskom saboru drugi put su ujedinili za mene šokantno kad su bili protiv zakona o hrvatskom jeziku mi imamo zakon o grbu, imamo zakon o zastavi, imamo zakon o himni, ali oni su bili protiv toga da, bude, da imamo zakon o hrvatskom jeziku. I treći puta je sada oko suca Turudića. Za nas je to politički istok, to nisu stranke s kojima mi želimo, hoćemo, ni ćemo u budućnosti surađivati i ovaj, mi želimo okupljanje na političkom eh, zapadu. Uh -huh. Dobro, dakle, ajmo to nazvati politički zapad, kao što ste ga nazvali. Ali što kažete evo, za taj politički istok? E, najavljuju nove akcije. Nije uspjelo raspuštanje sabora, očekivano, naravno, s obzirom na vladajuću većinu, ali najavljuju se nove akcije. Kako gledate na njih? Ima li tu nekakvog politički, politički ploda? Politički istok ili ono što mi još politički nezrelo zovemo ljevica, a ja tvrdim da je to politički istok, ta ljevica je u stvari u Hrvatskoj odklizala u dvije stvari. S jedne strane je to ekstremna ljevica, a s druge strane je to je ljevica koja vođena Peđom Grbinom teži političkim obračunima na osobnoj razini, bez ikakvog programa. Pogledajte, njima je 19 zastupnika iz SDP-a izišlo iz stranke. S druge strane, možemo eh, pokazao se potpuno nefunkcionalna stranka koja na razni grada Zagreba apsolutno ništa nije u mogućnosti napraviti. To naši sugrađani vide kud je to otišlo sa vođenjem grada na takav aktivistički način. Prema tome nas ne zanimaju stranke koje su politički istok. Oni se mogu okupljati, mogu praviti svoje programe, nuditi biračima, ali ja sam uvjeren da će ovi izbori biti ne biranje stranke, nego biranje strane, političke strane. Uh -huh. e, dobro, e, strano ste odabrali, e, dakle sad ste rekli, jeste li odabrali svoj program, jeste li radili na njemu? E, vidjela sam da se pripremate za europske izbore, slažete polako listu, možemo li znati neke detalje oko toga? Pa možete, naravno. Mi smo, znači, naš program je na našoj web stranici. Ja ga cijelo vrijeme, u zadnje 3-4 godine, govorim u Saboru, javno ga iznosim i mi smo u principu o svim relevantnim stvarima koje su bitne za hrvatski narod i državljane Republike Hrvatske govorili. Ono što je sad novo, što je ekskluziva i za vas, mi smo na stranačkim tijelima prije dva dana donijeli odluku da na ove uskoro sljedeće europske izbore, izlazimo samostalno i na čelu naše liste će biti Tihomir Majić. On je jedan vrlo iskusan čovjek koji je vodio velike sustave u gradu Zagrebu zadnjih 20-30 godina. Ima veliko političko iskustvo. On je 90. -90. godine bio jedan od osnivača HDZ-a, a poslije toga je bio i na prvim parlamentarnim izborima. Prema tome je čovjek sa ogromnim iskustvom, sa jednom visokom moralnom ovaj vertikalom i to on će biti nositelj eh, samostalne liste pravedne hrvatske to ne znači da se na listi mi pregovaramo sa snažnim još nekim pojedincima. Ne znači da na listi neće biti i neki nestranački koji nisu članovi Pravedne Hrvatske, ali listu će nositi Tihomir Majić. On je do stranke i glavni tajnik stranke. Uh -huh. e, mislite li da će dopriti do medija? Uvijek nekako igramo na već imena koje smo čuli, koja su zvučna. Njegovo ime jest u, u užim možda krugovima poznato. Evo kao što ste sad spomenuli, jedan od osnivača HDZ-a, ali nije. Kako probiti tu barijeru? Pa ja mislim da je pravedna Hrvatska probila tu barijeru. Ja ću biti na toj listi 12 i zadnji. Znači, bit ću prepoznatljivi kao saborski zastupnik da stojim iza cijele te političke priče. Ali gledajte, ja to kažem ovako. Mi nismo u anketama zato što nismo platili. Uh -huh. e, ali kad ja idem svaki dan iz sabora, tu u krajišku u kući, malo kad mi se ne dogodi. Evo sad sam prije, u ponedjeljak sam išao raditi u Vinogradsku je, jedan tjedan u, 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 jedan dan u tjednu radim. Mene iz Vinogradske do Ilice zaustavilo dvoje ljudi koji su izvan Zagreba, koje ja uopće ne poznam. Samo su me zaustavili da mi kažu da me podržavaju, da ta naša priča ima smisla. Gledajte, da vas neko na cesti može vas prepoznat, pa otići pa reći prijatelju vidio sam vrkljena. Ali kad vas neko zaustavi, to je jedan viši stupanj želje da vas se podrži uh -huh. za komunikacijom i dobro, za dakle podržavanjem vaših, vašeg programa. Ali idemo se malo osvrnuti na još neke probleme koji postoje u hrvatskom društvu. Vladajući se hvale da su dobar dio tih problema apsolvirali, riješili naravno da oporba uvijek puša kontra toga što su napravili kako gledate na to da se evo premijer i njegova vlada hvale uspjesima ekonomskim pokazateljima koje smo imali prilike čuti pogotovo prošloga tjedna kada je objavljen rast BDP-a kada su stabilizirane prognoze kreditnog ratinga imali smo puno pokazatelja i inflacija koja sada stagnira dakle dok u njemačkoj vidimo da i dalje e, raste. Kako, kako gledate na te uspjehe vlade? Kažu, kažu oporbi je... oporbe da je to sve prenapuhano i da ne stoji tako. Premijer uporno ponavlja i njegovi ministri onda kažu da su kao papagaji pa stalno ponavljaju jedno te isto. Uh, različiti su korijeni uh, inflacije u Hrvatskoj i, i većini ostalih zemalja zapadne Europe, stare zapadne Europe, dok je recimo u Njemačkoj i Engleskoj, u Njemačkoj i Francuskoj inflacija posljedica rasta energenata. Uh -huh. Kod nas nije. Hrvatska Vlada je napravila dobar po i pohvalan program u kome je zaštitila pučanstvo, zaštitila je uh, tvrtke radi toga da ne rastu energenti. Međutim, kod nas inflacija ima korijen u, u, u rastu cijena malo prodaje. mi smo previše izloženi i previše otvoreni europskom tržištu i kod nas recimo tvrtke koje uvoze robu u hrvatsku naprosto ne žele, ne žele da ne žele da neki njihov proizvod na hrvatskom tržištu bude duplo jeftiniji nego u njemačkoj i nizozemskoj i oni su krenuli u akciju dizanja cijena i pridonose, iskoristili su ovu krizu u Ukrajini i Rusiji i naprosto su vidjeli priliku da bi oni mogli podignuti cijene i to je razlog naše inflacije. Međutim, ono što sam ja govorio i u Saboru, hrvatska vlada ima, ne može intervenirati u te tvrtke. To je premijer Plenković pokušao pa se vidjelo da oni to Olako su se odmakli od toga i naravno to su privatni biznisi i vi se nemate, ali, ali ono što može hrvatska vlada može snažno utjecati da minimalna plaća u Hrvatskoj raste. Uh -huh. Ne da četiri puta tjedno mi damo u košaricu 25 eura jer onda dobijem i ja 25 eura kao sveučilišni profesor koji imam pet puta veću plaću od nekog ko je portir to nije pošteno to nije socijalno to nije ovaj uh -huh. nego mora se uh, inzistirati da u Hrvatskoj raste minimalna plaća mi govorimo da ta plaća mora biti najmanje 1000 do 1200 eura što ima prostora uh -huh. u Hrvatskoj se to može postići samo mora se donijeti politička odluka a kad se odredi minimalna plaća koja će biti vrlo blizu slovenske minimalne plaće ili austrijske onda će se sve ostale plaće po tome poriktavati. I to je put kojim mi u Pravednoj Hrvatskoj mislimo da naše gospodarstvo i politika koja utječe na gospodarstvo treba ići. Dobro, je li vlada možda tu izašla sa nekakvim mjerama i zbog izbora? Evo sad smo vidjeli, prije nego li smo krenuli u naš razgovor, završili smo prijenos izjave sindikata koji nisu zadovoljni, ali brojni sindikati su uglavnom potpisali ugovore kolektivne sa vladom, zadovoljni su, dakle povećane su im plaće, plaće, kažu svi koji su sad prosjedovali pred izbore dobit će veće plaće jer je predizborna godina. Ma ne, ja uopće ne mislim da se tu, da su se vukli potezi uh, u gospodarstvu i oko plaća radi izborne godine. Gledajte, uh -huh. izborna godina vam je uvijek i, i bila je postizborna pa onda bila nekakvi da, e, lokalni izbor, uvijek smo u ciklusu. Da. Nema to veze. Ono što, što je evidentno da su uh, izloženost hrvatskog tržišta dovelo je, ovo što sam rekao, do porasta cijena, Malo u uh -huh. I ovo je iznuđeni potez vlade koja je naprosto morala dozvoliti da u Hrvatskoj rastu plaće da bi mogli pratiti trend toga što nam zapad diktira. Zapad nas integrira u svoj sustav. Imaćete jednaku cijenu e, proizvoda i imaćete vrlo blizu plaće naše. Uh -huh. I to je jedan pozitivan trend. Dobro. Što je još uspjelo se učiniti, a što nije u ovom mandatu i što biste mijenjali? Idemo se malo dotaknuti sada zdravstvenog sustava. Evo, nedavno su liječnici bolnica, dakle bolnički liječnici uputili ponovno otvoreno pismo ministru zdravstva da nisu zadovoljni uvjetima rada, da on predstavlja jedno stanje koje nije zapravo realno stanje, da su radilišta u bolnicama u minimalnim uvjetima i da doista imaju svi prekovremenih sati da rade u nemogućim uvjetima, Vili Beroš kao ministar tvrdi nešto sasvim drugačije. Evo, vi, evo sad ste rekli radite paralelno i u bolnici ako ste u Saboru. Što biste vi kao liječnik rekli? Kao liječnik, kao pacijent i kao političar tri različita su interesa. Ajmo tri različita interesa. Ono što, Baš, što, ti paci ono što pacijenta našeg zanima, zanima ga kad dobije povijest bolesti u maloj bolnici recimo Slavonskom brodu Gospiću, Ogulinu, Varaždinu. On je prepušten sam sebi. On je dobio dijagnozu i on sada odlazi njemu, tamo se kaže evo vam papir, idite u Zagreb i nađite lječnika koji se bavi srcem, onkologijom ili bilo čim uh -huh. takvim. To je u uređenim sustavima neprihvatljivo. Mi u pravednoj Hrvatskoj govorimo da svaka bolnica od Županijski do KBC-a mora imati medicinskog ravnatelja koji mora umrežiti sve te sustave tako da kad netko je u ogulinu se razbolio i dobio tešku diagnozu, da medicinski ravnatelj zove Vinogradsku bolnicu i kaže tamo medicinskom ravnatelju mi imamo pacijenta koji ima karcinom želuca i molimo premještaj. Uh -huh. I taj pacijent iz ogulina biva premješten u Zagreb, u Vinogradsku bolnicu, bez da pacijent, obitelj, prijatelj moraju intervenirati. Ja sam svakodnevno zasud molbama da interveniram za nešto u bolnicama. I onda sam počeo malo politično, ja kažem, ali ja u svom programu političkom, morate me razumjeti, ja sam predsjednik jedne stranke, ja ne želim da sustav funkcionira na razini intervencije. Mm -hmm. I, to, ja I to vam je jako teško se tome odhrvat, a da čovjeku ne pomognete koji treba pomoć. S druge strane, uh, zdravstveni sustav je zarobljen uh, uh, interesima koji su u sukobu. S jedne strane imate sukob interesa između šefova, velikog dijela šefova klinika uh -huh. koji imaju svoje privatne poliklinike ili bolnice uh -huh. i vam naši pacijenti pa to nije problem, otiđite pred bolnice, vi kao novinar, zaustavite svaki peti će vam pacijent reći, pokušao smo izgurati u privatnu ambulantu, pokušao me naručiti kod sebe privatno, pokušao me kod sebe da me operira u svojoj bolnici. To je svakodnevnica. To ne može biti nigdje u svijetu, nigdje u EU. Ne postoji da je šef klinike vlasnik svoje privatne bolnice. On može imati svoju privatnu bolnicu, ali ne može biti šef klinike. Uh -huh. Prema tome, cijeli niz posljedica toga takvog stanja, da Hrvatska recimo na 100 tisuća stanovnika ima jednaki broj CTA, magneta, to naši pacijenti znaju kad trebaju napraviti nekakvu pretragu, pogotovo CT, magnet, uh -huh. ultrazvuk, dopler i tako, ti pacijenti čekaju kod nas nekoliko puta duže nego u jednoj mađarskoj sloveniji austriji gdje ima jednaki broj aparata na sto tisuća stanovnika znači, kako je to sustav moguće? evo opet je ministar pokušavao pokušava to riješiti sa privatnim klinikama preusmjeravajući pacijenta njima subvencionirajući naravno dio sredstava iz državnog proračuna da ne padne sve na leđa pacijenata, ali je li to rješenje? Gledajte, u redu je da postoji sustav i privatnog. Mi nismo protiv privatnog zdravstvenog sustava, uh -huh. ali on ne može biti u sukobu sa državnim. On ne može, ne može biti da netko sjedi i na stolici fotelji direktora državnog sustava i privatnog uh -huh. sustava. Ako ministar procijeni da u nekom trenutku se neke pretrage ne mogu napraviti u državnom sustavu, legitimno je da on kroz sustav Zavoda za zdravstveno osiguranje dio pacijenata usmjeri u privatni sustav. Ali to mora biti čisti privatni sustav. Tu ne može sjediti neko koji u, vinogradskoj, par, koji, ne... koji u Vinogradskoj napravio Dobro. problem ili na rebru ili u rijeci, u KBC-u napravio problem, stvorio liste čekanja pa ih onda šalje u svoju bolnicu. Uh -huh. To je neprihvatljivo. Uh -huh. S druge strane, gledajte, dok mi god ne budemo imali odgovornost šefova klinika, recimo ja sam šef svoga zavoda. Ja mogu tamo u svijetu, vi možete kao šef zavoda, ja mogu primiti koga god hoću u okviru mojih 11-12 pacijenata. Ja mogu nekome reći, ja više mi niste potrebni, ja ne vidim prostora da vi radite na ovom zavodu. Uh -huh. Ali s druge strane, nakon četiri godine mog mandata ne ocjenjuje se moj doktor, ko što se kod nas radi, nego se mene ocjenjuje Mm -hmm. koliko sam puta organizirao kongres koliko se kod nas kod mene dugo čeka koliko pa koliko mojih liječnika je bilo u svjetskom kongresu održalo predavanje koliko mojih liječnika sudjeluje u kongresima u hrvatskoj znači mene se mora ocijeniti a ne moga doktora jer ja sam ga doveo On će, njega će se ocjenjivati tek za 20 godina kad postigne karijeru to kod nas ne funkcionira mm -hmm. kod nas možete biti šef zavoda koji u ničem ne sudjeluje koji nikad nije bio na kongres, koji nikada ga niko nije pozvao na nijedno predavanje da održi, kojega nikad niko nije pozvao iz nekakve udruge pacijenata da objasni nešto, koji nikad nije ništa službeno, stručno organizirao i on vam je četiri godine, osam godina šef zavoda, nema evaluacije. To I loš. to su da. veliki problemi u zdravstvu koje neko mora početi rješavati. Što god mi duže čekamo i što god se zdravstveni sustav duže drži ovako stanju bez da se izmjenjuje, to će biti teže. Uh -huh. Zdravstveni sustav se mora mijenjati iz mjeseca u mjesec, iz godine u godinu, kad se vidi da nešto ne funkcionira. Ja da. o ovome ispričavam se, uh -huh. ja o ovome sukobu interesa, i to je ona moja najveća zamjerka ministru Berošu. Prvo sam to htjela Ja, pita, da. Da, ja četiri dosta, godine toriš, govorim o tome kako se ništa. mora da. sustav mijenjati, kako se ne smije biti sukoba interesa, nije ništa napravio. Pohvalno je, u mojoj bolnici, gdje god pogledate, Ogromne su investicije. Mi 150 godina nismo imali toliko investicija u zdravstveni sustav. To je za pohvalu. Mi ćemo dobiti jednu potpuno novu bolnicu. Mi ćemo dobiti fantastične uvjete da, za rad, je sada za rad da. liječnika i da pacijenti imaju mjesto gdje će se lječiti. I treba još jasno i glasno reći. liječnici materijalno, to se pokušava zgurati zbog ne neinformiranosti da su liječnici nezadovoljni da protestiraju liječnici nemaju razloga protestirati radi plaća nikako uh -huh. i kad neki pacijent kaže ili čuje od liječnika ja sam slabo plaćen ili ja sam plaćen toliko ne trebam više ni raditi to je vrhunski bezobrazlog. Uh -huh. liječnici imaju vrhunske plaće za hrvatske uvjete vrlo blizu slovenskim i austrijskim i za svoj potencijalni nerad ili liste čekanja nema nikakvog razloga u materijalnoj sferi, ima u uvjetima rada i neorganiziranosti sustava. Da, ali dobar ravnatelj to može riješiti. Ima primjera u Hrvatskoj da ponovno ne navodim jedan koji sam nedavno navela, gdje je lista čekanja nula, pretpostavljam da znate o kojem se radi, Zavod Vukvrhovec, dakle nema čekanja. Lista čekanja nula zato jer je stvar dobro organizirana, znači može se kad se hoće. Tako je. Dobro. E, idemo na još jedno pitanje. htjela sam vas pitati e, kao političara naravno sad idemo u ovu drugu sferu vojni rok koji se najavljuje kod nas. Dakle, obuka koja bi trajala, ne znam još po kojem modelu, razgovara se nešto do tri mjeseca. Dakle, Ministarstvo obrane je izašlo s tim prijedlogom. Još uvijek ne znamo kako će on konkretno izgledati, ali čini se da i neće se moći naravno provesti jer nije, nema potrebne infrastrukture do kraja mandata ove vlade. Ali načelno jeste li za to? Evo i vi ste bili dakle, sudionik domovinskog rata. Znate koliko je bitna obrana države i koliko su potrebni resursi što kažete na takvu ideju? Sad se moram vratiti na vaše pitanje. Da li ja podržavam HDZ? Uh -huh. Dok je bio ministar Banožić, mi u Pravednoj Hrvatskoj smo bili snažno protiv njega. Nismo bili na Milanovićevoj strani, ali smo bili protiv Banožića. Sad kad je došao ministar Anušić... A recite mi zašto. Evo. Vam, sad kad je došao ministar Anušić, mi u Pravednoj Hrvatskoj smatramo da je to jedan snažan identitetski iskorak u Hrvatskoj vojsci, pa onda i cijelom društvu. Uh -huh. Gledajte, ministar Anušić je, kad je došao, odmah je rekao jasno i glasno, hrvatski vojnik ne može imati 800 eura plaću. Sad smo mi stvarno znali da ima 800 eura. Ne, mi smo mislili da hrvatski vojnik ima 1000 i po, 2000 eura plaću. Uh -huh. I tako su se i širile informacije. Stvarali smo antagonizam prema vojsci jer oni imaju 2000 eura plaću. Sada dolazi ministar Anušić i kaže, Vojnik ima 800 eura plaću. To je neprihvatljivo. Neko koji je stavio cijeli svoj život u funkciju da trenira da pogine za ovu državu, da bi obranio mene, vas, našu djecu, on ima 800 eura plaću. To je sramota. I zato smo mi sad snažno podržavamo Anušića jer on otvara identitetska pitanja i, i Hrvatsku uređuje kao ozbiljnu državu. I jedan i drugi je bio ministar HDZ-a. Uh -huh. Ovog smo podržavali. Anušića, ovoga nismo. Jer on nikad nije otvorio to pitanje E, još vas moram pitati pred kraj, što kažete na predsjednika Milanovića i dalje? Dakle, se apsolutno ne slaže e, sa premijerom i sa potezima ove vlade. Jasno kritizira. Uspjeli su se kad smo kod vojske dogovoriti oko prvog e, čovjeka, dakle, generala Kundida koji je došao za načelnika glavnog stožera. Međutim, e, čini se da dogovora dalje oko toga nema, oko toga trebamo li e, prisustvovati odnosno mak mak na temelju mak Kronove ideje da se e, e, sudjeluje u ratu u Ukrajini, pa između ostalog i hrvatski vojnici. Oštro je odmah reagirao, reagirao je na broj na druga pitanja. E, što kažete na, na njega? Evo, i kažu da je e, taj, kako ste ih vi nazvali, istok, e, stranački istok na daljinskom upravljaču Milanovića. Da, od prvog dana Milanoviće e, e, predsjednikovanja, mi smo u pravednoj Hrvatskoj ukazivali, da je on u suprotnosti sa svim onim što mi u pravednoj Hrvatskoj zalažemo se. To je da smo članica Europske unije, da smo lojalna članica Europske unije, da smo članica NATO, Eurozone i Schengena. Na te četiri točke uh -huh. su povijesni i najveći uspjeh Hrvatskog naroda od kako postojimo na ovim prostorima. Milanović svemu tome prilazi vrlo ovaj, ponižavajući ono što bi rekao čovjek sav trud njemu to ništa ne predstavlja. Mi smo mi smo snažno osuđivali Milanovićeve postupke, njegove svađe. Međutim, zar je važno što pravedna Hrvatska misli o Milanović? Dovoljno je reći da čovjek u pet godina, evo sad mu ide zadnji, zadnja godina mandata, nije otišao a baš u ni jednu zemlju Evropske unije i NATO-a gdje mi pripadamo da je pozvan da su ga primili i da je tamo s nekim razgovarao, a u isto vrijeme održava snažne veze sa dodigom i poziva ga na hvar, dolazi u Banja Luku i tako dalje, a ta isti dogada je na svim crnim listama NATO, Evropske unije, Amerike, što treba dalje reći. Čovjek nas, čovjek Putinom, nas sramoti, čovjek nas, Milanović, nas sramoti, dovodi nas u poziciju da smo politički istok, da zatvara nam vrata na zapadu i svađa, i svađa nas sa našim partnerima s kojima Hrvatska trebala je biti tisuću godina, pa bi sad i ponovno trebala biti tisuću godina sljedeći dio političkog zapada. Milanović nas svađa sa tim svijetom. Još bih samo rekao, tre, zadnja njegov e, ispad je bio oko e, francuskog predsjednika Makrona, uh -huh. koji on uopće nije razumio. Macron je poslao jasnu poruku. Francuska je nakon izlaska Ujedinjenog kraljevstva iz Evropske unije, Francuska je prva sila Europe ima nuklearno naoružanje i to je poruka na neki način i njemačkoj stanite u red mi vodimo europu mi smo ti koji garantiramo sigurnost europe međutim milanović je to interpretirao na način da će hrvatski vojnici ići se boriti u ukrajinu ustvari on je jednu ozbiljnu temu sveo na potpunu bezveznu da li će netko ići ili neće naravno da neće Niko ne treba hrvatskog vojnika na prvoj crti da gine ali Makron je nešto potpuno drugo Poručio. poslao poruku što Milanović iskrivio i skrenuo raspravu u medijima u potpuno nepotrebni smjeru. Uh, gospodine Vrkljan, hvala vam puno za danas. Vratit ćemo rad Pravedne Hrvatske sad uoči izbora i ova kampanja i dalje. Pa se hvala vam na pozivu.